Ove godine jedna od šest dobitnica plakete nagrade koju udruženje antifašista i boraca narodnooslobodilačke borbe dodjeljuje ove godine povodom 14. februara dana oslobođenja Mostara. Marcela je jedna od onih koje dobiva danas nagradu posthumno, nažalost. Zašto ne ponoviti? Smrt fašizmu! Nikad nam nije bilo potrebnije to ponavljati svaki dan kao ovih dana u Mostaru. Hvala svima onima koji su na poziv Udruženja antifašista osjetili potrebu da danas budu ovdje. Ovo je glas bunta. Ovo je krik za novom slobodom. Ovo je pobuna protiv onog što se dešava u ovom gradu. Plakete 14. februar dodjeljuju se Marseli Šunjić posthumno za sve njene vapaje i nastojanja da odbrani istinske vrijednosti suživota u Mostaru, bivajući njegovim ambasadorom u zla vremena koja ga snađeše. Nesebično je žrtvovala i svoju mladost i svoje zdravlje, branjeći ono što je najviše voljela i ono za što je živjela, svoj Mostar i sve njegove najsvjetije tekovine. Ljubav je bila čudna igra, u njoj sam tako često gubila. Tek bi na kraju svega znala, pogrešne usne sam ljubila. Ljubav je bila čudna igra, koja se meni rijetko posreći. Jedino s tobom znam... Marcela Šunjić je dobila plaketu 14. februar za... Kako je u obrazloženju rečeno, kako je u prijedlogu preko 200 predlagača rečeno, za svu ljubav u vremenu zla koju je širila prema Mostaru, braneći njegove najljepše tekovine, kroz pisanu riječ, zalažući mladost, zalažući zdravlje, da bi priča o Mostaru došla do što više ljudi u svijetu. I u tom je sagorila. Naša ljubav let svoj slavi,
puno pozdrava sa mjeseca. Drugarice i drugovi, dragi prijatelji, dragi gosti, dozvolite da vas pozdravim, da izrazim u ime svoje, u ime supruga Zdravka, sina Olje, njegove supruge Adise, unuka Dilana Itna, sreću i zadovoljstvo što sam danas ovdje među vama. Na dan oslobođenja Mostara, dan pobjede nad fašizmom. Želim da se zahvalim predlagateljima Marsele za ovo veliko priznanje, a posebno osobnoru i antifašistima Mostara koji su ga dodijelili. Nama roditeljima je ponos, radost i čast da je Marsela produžila da živi i nastavljala antifašističku tradiciju porodice, da bratstvo, jedinstvo, poštovanje ljudi su život, bez obzira na vjerske i nacionalne razlike, nisu samo floskule, nego jedini uslov života na ovoj namučenoj planeti koji upravo je najveće zlo prijeti čovjeku od čovjeka. Rođenje nije početak, smrt nije kraj, govorio je veliki Tesla. Sve je svjetlost u jednoj njegovoj zraci, je sudbina naroda. Svaki narod ima svoj zrak u tom velikom svjetlosnom izvoru, kojeg zovemo sunce. Niko ko je ikad živio, ni umro. Svi su se pretvorili u svjetlost i kao svjetlost još uvijek postoje. Nije ni slučajno da je Marsela svojim romanima i narazmišljajući o svojem preranom odlasku dala naslove Laku noć grade i puno pozdrava s mjeseca. Dok ovo vam govorim, ja vjerujem da nas Marsela gleda i pozdravlja nas sa mjeseca. A reću vam, žao mi je što večeras, danas ovdje među nama nema Predraga Matvejevića, jer on je prvi dao predgovor za Marselinu knjigu. I dozvolite mi da pročitam što je napisao. Samo jedan dio. Marsela Šunč piše Mostarom jezikom koji govore Mostarci, naša raja. Čini mi se, čitajući njeznu knjigu Laku noć grade, da se jedino tako može govoriti o Mostaru i njegovom stradanju. Zahvaljujući upravo takvu govoru, spontanom, izvornom, izbjegla je mnoge nedostatke prvih knjiga, koje nije početnička, na pragu je književnosti roman istine. Nigdje nema na okupu toliko vjerodostojnih podataka onome što se zbilo u gradu na Neretvi kao u ovoj knjizi. Nju će jednog dana neki budući sretni naraštaj čitati onako kao što smo mi čitali stare hronike u našem gradu. Ova knjiga je morala biti tužna, ali je unateč svemu lišena površnog sentimentalizma. Malo je pisaca, stari iskusni od Marsele Šunč, pokazalo toliko smjelosti i nepristrasnosti. Na ratne teme pišu se najčešće prigodne knjige, ovo je svjedočanstvo nadišlo prigodu u kojoj je nastalo. Vjerujem da u Mostaru, kao i Vukovaru ili Sarajevu, još ima ovakvih mladih ljudi i žena o kojima će ovisiti spas sviju nas. Ove redove pišem u inozemstvu daleko od Mostara s osjećanjem koje je ovo posljednje vrijeme bilo zamrlo u meni. Da ipak možda još sve nije izgubljeno, da će tko zna kad jednog dana galebi opet letjeti iznad Bijelog mosta, a mlado se radovati kao i prije uz obalu Neretve. Hvala vam velika. Smrt fašizmu, sloboda narodu. I što je više kleveta i laži, Tito nam je miliji i draži. Ja sam kao predsjednica ove komisije ponosna što je baš žena Marsela dobila ovu nagradu, zato što je zaslužila čin. Prije svega zaslužila je što je iz partizanske porodice, poznati su svima nama njeni roditelji, gospođa Vesna i gospodin Zdravko, koji čitav život svoj žive antifašizam, a Marsela posebno, kao mlada djevojka, mlada žena je u svojim knjigama koje smo uglavnom Mostarci mi čitali, gutali, iskazala
ljubav prema gradu, prema ljudima, prema čovjeku. Iskazala je vapajem jedan protest protiv onoga što se događalo na početku rata u Mostaru. I njene knjige, između ostalog pozdrav sa mjeseca, ja mislim da je dugo će ona svijetit u našim životima, jer je to zaslužila i apsolutno zasluženo u nas. Ispod nas se zemlja plavi, neka u svom jadu jeca. Kao što znate, Mostar je jedan od gradova koji je pored Vukovara i Sarajeva najviše stradao u ratu, o kojem se nikad nije govorilo. Sa mjeseca. Lutajući po svijetu, ponovo trebalo mi je 30 godina da sakupim utiske i da ih stavim u jednu knjigu. Puno pozdrava s mjeseca, koja mislim da mnogo govori o generaciji nas mladih, koja je tadašnjih mladih pod navodnicima, koja je rat rasturio po svijetu. Pratila i onda kad sam baš sve dala. Romani ostaju kao dokument o vremenu i kao svjedočenje da u Mostaru još uvijek ima tog duha i da će se taj duh o kojem ona pisala nastaviti. Ništa više ne želim ja, nježnost nam krila daje, mi lagano letimo do mjeseca. Teško je govoriti danas. I ponosna sam, i srećna, i radosna, ali pretjerano je tužno. Nema Marcele. Porodica je ponosna što smo dobili ovako veliko priznanje, jer smo gojeni svi u ovoj tradiciji antifašizma, ljubavi međusobnoj i želja bi mi bila da se svi, kao što reče Predrag Matvejević, da će jednog dana možda opet galebovi letjeti nad Mostarom, da se mladost vrati Mostaru. Želila bi da ovaj grad jednom oživi, dugo pati. 25 godina, mi smo za 45 godina stvorili jednu od najmodernijih zemalja svijeta. A ovdje 25 godina smo razrušili, popljačkano je. Narod živi u bijedi. Ovakav grad danas kakav jeste, niti imaju budućnost oni koji su obogatili, niti oni koji danas životare. Kišu zvijezda, nebo kruni, puno pozdrava sa mjeseca. Ispod nas se zemlja plavi, neka u svom jadu jeca. Naša ljubav let svoj slavi, puno pozdrava sa mjeseca. Naša ljubav let svoj slavi, puno pozdrava sa mjeseca.